izmjene i dopune zakona o radu, posebice iz razloga što smo imali čitav niz konzultacija sa mikropoduzetnicima koji čine zapravo 89% naših poduzetnika. Ako tome dodamo još 8,8 malih poduzetnika, ljudi koji najčešće su i samozaposleni, kojima je rad nedjeljom nešto što podrazumijeva, dakle, njihov raspored radnog vremena. Tu tematiku prolongiramo do sljedeće godine, kada smo se u dogovoru sa socijalnim partnerima zacrtali da ćemo ići u izradu novog i konačnog, dakle, novog zakona zaposlenih u poduzeću na ovakav način kao što smo zamislili i predstavili na gospodarskom socijalnom vijeću. Dakle, njihov rad biti će doveden u pitanje. Ponavljate, dakle, tu odnosimo, su komentari bili iz pružatelja socijalnih usluga, dakle, govorimo i o obiteljskim domovima, dakle, gdje se skrb mora pružati 24 sata dnevno, 7 dana tjedno. Naravno da tu u toj kategoriji su i zdravstveni radnici, segment poljoprivrede i zbog toga, dakle, nema niti je bilo, dakle, priziva savjesti, ali smo htjeli jasno definirati da je nedjelja dan za obitelj. Člankom 75 Zakona o radu već sada postoji da tjedni odmor se mora u pravilu organizirati nedjeljom, a ukoliko to nije moguće, dakle, da se radniku omogući slobodan dan prije ili nakon nedjelja.